Ono što je danas naravno najvažnija tema za Hrvatsku je pitanje kako se upravlja INOM nakon što je predsjednik uprave da li ponudio ili podnio ostavku, još uvijek nije jasno. Međutim, nešto što je strahovito zanimljivo je da je INA uspjela uputiti dokument gdje u 5 redova uspijeva istovremeno reći da je predsjednik uprave i ponudio i podnio ostavku, što samo pokazuje koliko rasulo vlada u upravljanju tom kompanijom. Međutim, ovo nije dovoljno. Mora otići uprava, mora otići nadzorni odbor, ali moraju otići oni iz vlade koji su zatvorili oči, koji nisu vidjeli ili su sudjelovali u ovoj nestvarno velikoj pljački gdje je iz jednog trgovačkog društva gdje Republika Hrvatska ima suvlasništvo nestalo milijardu kuna. I da se na to nadovežem, jučer je oporba zatražila neke stvari od predsjedništva Hrvatskog sabora. Zatražili smo da nam se omogući dostava niza dokumenata koji bi nam pomogli da otvorimo raspravu i da vidimo na koji način funkcionira hrvatska energetska politika. Znamo da ona nema glavu i rep, ali svejedno želimo znati na koji način se raspolaže sa resursima koji se proizvode na tlu Republike Hrvatske. Naftom i plinom. Predsjedništvo sabora to nije prihvatilo. Predsjednik sabora smatra da on nema obvezu dostaviti, pribaviti i dostaviti te dokumente saborskim zastupnicima, a time i hrvatskoj javnosti. A ja postavljam pitanje. Ako nemate što kriti, zašto te dokumente ne pokažete? Ako ništa ne krijete, ako ste i vi spremni da se ova priča sa INOM raščisti do kraja, onda te dokumente dostavite. Međutim, stoje nam na raspolaganju brojne parlamentarne mogućnosti rada koje ćemo iskoristiti i do tih dokumenta ćemo na ovaj ili onaj način doći. Hvala i ako imate pitanja, tu smo odgovoriti na njih. Je li sramota da hrvatski članovi uprave INA još uvijek nisu podnijeli ostavku? To nije sramota. To je nacionalna tragedija. Ali ne samo oni, nego onaj nadzorni odbor, članovi kojega su dobivali stotine tisuća kuna na nešto nadziru, a nisu vidjeli da im se pod nosom krade. Svi moraju otići. Od uprave, nadzornog odbora, ministra koji je do jučer sjedio u tom nadzornom odboru, pa do onoga koji sjedi na vrhu piramide, a to je Andrej Plenković osobno. Dobro, predsjednik uprave i ne na ostavku, odnosno planuje, očekujete da se to prihvati. Malo je predsjednik sabora rekao da misli da će to, da je to prva ostavka u nizu kada je ponudio, podnio. To još uvijek nije potpuno jasno, jer kao što sam rekao, u dokumentu su 5 redaka uspjeli napisati 2 različite informacije. Kao što sam rekao, mora otići uprava, mora otići nadzorni odbor, koji nota bene po statutu INA bira upravu. Zar želimo da ovi ljudi, koji nisu primijetili da im je pred nosom nestalo milijardu kuna, izaberu nove koji će voditi INA? Ne, oni svi moraju otići. Naravno, ako je ovo ponuđena ostavka, očekujem da se prihvati, očekujem da se u nadzorni odbor izaberu stručni ljudi i da se INOM napokon počne raspolagati i upravljati u korist, ako ništa drugo, vlasnika Hrvatske države, koja i dalje u INI ima jedan značajan udio i prihod od te INE mora biti korišten na način koji ide u korist građanima ove zemlje. Često se pominje da taj politički diskurs u Hrvatskoj pao na niske grane, bude puno obrade i slično. Koju bi bio ocjenu sebi kao oporba, evo da? Ja neću govoriti o drugima, govorit ću o SDP-u. SDP ne koristi diskurs koji koriste neki drugi. Možda smo nekad preblagi i trebamo biti još i oštri. Ali ono što je činjenica, nastavit ćemo raditi onako kao što smatramo ispravnim. Ako vidimo da se u Hrvatskoj događaju ovakvi procesi, ovakve krađe, ovakva pljačka, ovakav lopovluk, e onda o tome šutiti nećemo. Nećemo dopustiti da ovakve stvari budu pometene pod tepih. Ali istovremeno ćemo građanima nuditi rješenja koja su tu za bolje danas i bolje sutra. Jer je to naša obveza. I to činimo. Zato smo u ponedjeljak i predstavili naše mjere, naše prijedloge kako se Hrvatska može boriti i izboriti sa ovom inflacijom. Kako naše građane možemo zaštititi. To je način rada kojeg
ćemo nuditi građanima, a konačnu ocjenu dati će oni na izborima. U oporbi su rijetki oni koji izlaze sa svojim prijedlozima, vi ste neki dan izašli s tim paketom i ranije još. Pazite li kada izlazite s tim paketima da je to nešto što je stvarno provedivo ili to bude samo lista lijepih želja? Apsolutno pazimo i drago mi je da u sastavu našeg savjeta za gospodarstvo, jer prije svega o tome sada govorimo, imamo ozbiljne ljude i uvijek se vodimo sljedećim. Ono što predlažemo mora biti realno, ostvarivo, održivo, a mi kao politička stranka moramo biti spremni to provesti prvoga dana kada nam građani daju povjerenje da to učinimo.